živimo gdje svi želimo biti mladi, lijepi, pametni, uspješni, gdje želimo s malo truda postići itekako velika ostvarenja, gdje želimo s malo novaca ostvariti silno bogatstvo, gdje želimo se osigurati za sigurne godine, dane, stoljeća sebi, svojim pokoljenjima i obiteljima. Zapravo postavlja se pitanje da isti Isus Krist, njegova žrtva, trud i muka, ima li danas prostora među nama, kršćanima i katolicima, koji se o njegovo ime kunemo, njegovo ime spominjemo, on nam je bitan i važan, kažemo da je naš učitelj, ali koliko se iz našeg života dade iščitati prisutnost, pripadnost i vjernost Kristu, to će svako za sebe odgovoriti. Svakako Krist svoj život i svoju reputaciju nije izgradio na nekakvim čudesima, na nekakvim lažnim obećanjima, nije izgradio na svojoj vanjštini. Krist svoju, usuđujemo se reći, popularnost izgrađuje krvlju, žrtvom i trudom. Sjetite se samo koliko je Isus Krist hodao među ljudima, koliko ljudima pomagao, obraćao, liječio, ozdravljao, vraćao palu nadu. Sjetite se kolikima je otvorio oči, kolikima je vratio dah života. Pa evo i prošlu nedjelju razmišljamo o javnoj grešnici kojoj grijesi više nisu bitni, nego milost ili želiš obratiti se i ljubiti. Isus Krist svakako i ovih dana želi proći tvojom kućom, mojim domom, si za tvoj stol, ući u tvoj život. Želi meni i tebi vratiti nadu da u svijetu kojem jesmo, kako god da izgleda, Bog opet vodi i ima zadnju riječ. Kad Bog ne bi imao zadnju riječ, davno bi sve ovo završilo, izgledalo bi drugčije, potrošeno i na posljedku život ne bi imao vrijednosti ni smisla. Ali u Kristu jest jedini smisao, u žrtvi i trudu jest jedini blagoslov. U predanju njemu zapravo je jedini zakon i imperativ života, a to je da ne živimo za sebe, nego živimo za druge.